Maknula se Sara, možete vi sad gledat svoje. E, može, može. A koliko će servituri? Uzmi ovo u ruke. Neću više. Ali ti nije dobar? Čim slaži do ovo? Evo, sad ću! Tata! Tata! Evo ti. Evo, ovdje piše da ne rade nedjeljom, nego radni dan od 7 do 3. E, ali onda ti ovdje piše da rade od 0 do 24 svaki dan. Sa ja mislim da je ovo ono kad kupe po gradu, a ovo ovdje dolje kad možeš ići po auto. Slušaj. To ti je na pujanke, ono vijel ti broj ovdje. Eto je to. Jesi naša broj? Magnes. Jesam, evo ga tu na pujanke sjede pored. Evo ti ga, na. Ne rade nedjeljom ni blagdan. Ma to je drugo, evo ovdje ti piše da rade svaki dan. Koliko će to izaći? Piše da je 340, ali onda još treba dodati ovo izvlačenje vozila po satu uloženog rada. 340 i šta je ovo, 625? E to je po satu, ali ima još i kazna za parking od 500. Ali će biti ovdje ponedjeljka? Ma bit će, evo rade svaki dan. Jesi čuje? Aj zapiši broj, evo ti ga. 376-8-4-8. Ti ti je mobitel? U dnevno. Aj molim te, ti ga zapiši pa ćemo izdiktirati. Aj.